Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona provodi postupak javne objave za nabavku elektronskog recepta. To bi u značajnoj mjeri trebalo da poboljša poslovanje zavoda. Što bi taj softver bio povezan sa računovodstvom, obzirom da Zavod zdravstvenog osiguranja ima značajnu saradnju sa apotekama koji realizuju lijekove sa esencijalne liste, otprilike negdje oko 12.000 faktura se realizuje u Zavodu zdravstvenog osiguranja. U 2018. godini radilo se i na proširenju prostornih kapaciteta, tako je u 2017. u Kalesiji kupljen poslovni prostor, a i u Tuzli je otvorena još jedna poslovnica. U tržnom centru na Sjenjaku je ta poslovnica smještena i u njoj će se obavljati svi poslovi koji se obavljaju u sjedištu Zavoda zdravstvenog osiguranja. Također smo još jedan poslovni prostor kupili u općini Sapna, u sportskoj dvorani, gdje smo mi bili smješteni u prostorijama koje smo uzimali pod zakup od građana. Iduće godine bi trebalo da budu provedene aktivnosti na informatizaciji rada. Mi smo 1.7.2018. godine pustili u sistem na području Tuzlanskog kantona takozvana e-knjižica i interes je zavoda da se knjižica potpuno eliminiše iz upotrebe, da lice koje treba da koristi zdravstvenu uslugu ne dolazi uopće više u zavod, da ne gubi to vrijeme. Finansijski plan za 2019. godinu Zavoda zdravstvenog osiguranja trebalo bi da bude ostvaren u visini od 245.706.000 maraka, što je za 3,71% više od planiranih za 2018. godinu.